Općinsko vijeće Jajce broji 25 vijećnika. Prema rezultatima posljednjih lokalnih izbora, najviše je vijećničkih mjesta ostvarila SDA s partnerima 10, HDZ BiH 8, HDZ 1992, isto toliko SDP, Narod i pravda, a SBB ima jednog vijećnika. U međuvremenu, Stranka demokratske akcije je potpisala sporazum s dva vijećnika HDZ-a 90 i namjeravaju napraviti nadpolovičnu većinu od 13 vijećnika. A što je hrvatski narod općine Jajce, njih 80%, dao povjerenje HDZ-u BiH, za SDA je po onoj narodnoj ujeo vuk magarca. Uglavnom, danas im je namjera propala jer falio im je još jedan glas. Sa 12 glasova za, 8 protiv i 5 suzdržanih, nije utemeljeno povjerenstvo za izbor predsjedatelja i zamjenika predsjedatelja općinskog vijeća, pa je sjednica prekinuta. Dakle, krivi su oni koji uporno rade da i koče napredak općine Jajce. A tko je to? Pa u ovom slučaju očito je da je HDZ BiH uradio nešto iza kulisa, iza leđa i minirao nastavak sjednice, odnosno konstituisanje vijeća, tako što su na razne načine ucjenjivali čovjeka i ljude koji su bili, obećali i ušli sa nama u parlamentarnu većinu. Jasno, ja vas pustim. Dakle, temeljem izbornih rezultata koji su, evo, nakon provedenih lokalnih izbora 2020. i pripreme za ovu sjednicu za koju smo imali sastanak predsjednika klubova stranaka koje su imale vijećnike u općinskom vijeću, zakazali smo konstituirajuću sjednicu za koju smo računali kako smo imali informaciju da postoji većina vijećnika koja može izabrati predsjedatelja i zamjenika vijeća i nastaviti funkcionirati u narednom mandatnom periodu. Evidentno da se ispostavilo da koalicija nije kvalitetno definirana, da je stoga da ide se dalje u razgovore i eventualne dogovore. Ja vjerujem da postoji mogućnost da se postigne dogovor kako bi općinsko vijeće u narednom periodu funkcioniralo stabilno, sa stabilnom većinom i da udovolji potrebama građana, a sve s ciljem da ostvarimo bolje uvjete za život u Jajcu. Nastavak sjednice je zakazan za sljedeći tjedan, a mi nismo uspjeli snimiti ni svečanu prisegu novoizabranih vijećnika jer nam je snimanje bilo ograničeno.